Ako Coinbase ne tuži SEC, u tom slučaju će dioničari Coinbase-a podnijeti tužbu protiv menadžmenta coinbase jer dioničari smatraju da jedan kroz jedan mogu razvaliti SEC, a coinbase razvaljivanje seka značilo bi duplanje, triplanje Coinbase-ovog poslovanja i razvaljivanje na svim poljima. I oni su toga svjesni i žele zaista da Coinbase ovdje razvali. Svi znamo šta bi to značilo za kompletnu kripto zajednicu u Sjedinjenim američkim državama nakon što su naguzili Binance. Sada imaju čistu situaciju da zavladaju s cenom da preuzmu apsolutno svaki dio kripto svijeta u Americi. I ovdje imamo dioničare, imamo vlasnike, znači dioničari su vlasnici kompanije koji vrše pritisak na menadžment ko će popustiti, vidjet ćemo, mislim da kripto ovdje može samo profitirati. U svakom slučaju je zanimljiva tema koju pratimo, a za još više kripto tema malo i zapratite naš portal www.kriptoteme.io. Veliki pozdrav!